čini mi se da su dovoljno dugi, sadržajni i nedvosmisleni, odnosno jasni. Da li će neko željeti iz jedne rečenice, jednog od 7 zaključaka ili jedne riječi, izvlačiti neke zaključke, to ostavljamo svakom na volju. Predsjedništvo Hrvatskog narodnog sabora i sve njene članice su obvezali da ovakve zaključke provedu u praksu. Da bi bio najsretniji čovjek na svijetu, da bi u narednih 10 dana završili pregovarački proces, da stvorimo preduvjete izmjenama izbornog zakona i ograničenim izmjenama Ustava, da možemo organizirati opće izbore u najdemokratskoj mogućoj proceduri i da stvorimo ambijent da otvorimo sve normalne evropske procese za Bosnu i Hercegovinu. Da li će to biti tako, ne ovisi evidentno od Hrvatskog narodnog sabora. Gospodine, samo 7. Uključuje li ta 7. izvaranje svojevrsne hete Bosne? Čuli ste danas i ste mogli čuti na različite načine, obzirom da je sve bilo zatvoreno za javnost, izlaganje svih predsjednika stranaka i ne samo predsjednika stranaka i doživljaje pojedinih političkih opcija kako vide budućnost u Bosni i Hercegovini. Ali svi, bez izuzetka, smo se obvezali dosljedno poštivati Ustav i zakone Bosne i Hercegovine. Ja sam uvjeren da će kolege, bošnjaci, političari razumjeti ovo što smo mi danas zaključili. I stoga smo do kraja otvorili vrata za razgovor i dogovor, vrata budućnosti naše Bosne i Hercegovine, domovine Bosne i Hercegovine, to je izričaj koji koristimo u svim zaključcima i u svemu što smo raspravljali danas. Ja ih pozivam da to na taj način razumiju, bude li način ponašanja kakav je do sad bio jednog dijela tih pregovarača, naravno da niko od ovih ljudi ovdje nema optimizma da će se nešto napraviti. Ja duboko vjerujem upravo to partnerstvo sa međunarodnim institucijama koji imaju ogromnu odgovornost za ono što ćemo se dogovoriti, jer upravo oni zadnjih 20 godina definiraju puno onih izmjena koje su nastale, mi smo izvali puzajućim izmjenama Daytona, kroz izmjenu ustava identiteta, bezbroj promjena zakona i svega drugo što se radilo, da mogu napraviti dovoljno poticaja da u ovom ambijentu koji nas okružuje izvučemo Bosnu i Hercegovinu iz krize, ne samo političke, koje se danas nalazimo.